Namjera organizatora omladinskog pokreta Revolt bila je pružiti mogućnost prije svega mladima, pojedincima, ali i predstavnicima omladinskih udruženja i organizacija da iznesu, odnosno daju svoje prijedloge i sugestije vezano za gradski budžet u narednoj godini. Almasa Bečić, predsjednica omladinskog pokreta Revolt Tuzla. Glavna intencija omladinskog pokreta Revolt jeste upravo da motivira građane i građanke da djeluju u, da nekako sudjeluju u društveno-političkom životu, prvenstveno na lokalnom nivou, jer nekako lokalna samouprava je glavna instanca sa koje kreću promjene. U suštini, ono što je bitno da pomenemo jeste da smo mi uputili poziv svim organizacijama civilnog sektora koje djeluju na području grada Tuzla, uključujući i omladinske organizacije, ali i sve ostale koje okupljaju različite grupe ljudi. Tako da evo, građani i građanke će imati priliku da postave direktna pitanja, daju prijedloge i formiraju svoje amandmane. Svi prijedlozi koji budu pristekli iz ove javne rasprave će biti upućeni na službu za budžet i financije grada Tuzle, gdje će se oni razmatrati dalje, ući u dalju proceduru. I sam omladinski pokret Revolt sačinio je listu prijedloga koji se tiču raspodjele budžetskih sredstava u narednoj godini. Mi ćemo, pošto smo mi omladinska organizacija, zalagati se prvenstveno za bolji položaj mladih ljudi, budući da smatramo da sam budžet treba da ima namjeru da bude otvoren prema mladima. Dakle, pored amandmana s kojim smo išli i prošle godine, a to je grant za projekte za mlade, koji je prošle godine uspješno povećan za 7.000, također ove godine ćemo pokušati da vidimo kolika je raspoloženost ostalih organizacija na nivou grada Tuzla za dodatnim povećanjima ovih sredstava. Dalje, tu su i naknade za studente i učenike sa nadprosječnim uspjehom, grant za stambeno zbrinjavanje mladih i na posljedku grant za aktivno zapošljavanje. Prijedlozi i sugestije sa javne rasprave bit će upućeni nadležnoj gradskoj službi kako bi se o njima moglo raspravljati prilikom izrade nacrta gradskog budžeta za iduću godinu.